Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, miri selam na Allahu poslanika, Allahu minilika Muhammeda. Ali ih salatu wa sallam, njegovu časnu porod, uzorte ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažem braću i poštovani sestre, želim da vam se zahvalim svima vama kada ste odvojili svoje vrijeme, došli na ovu večerašnju tribinu. Želim da se zahvalim našim organizatorima, udruženju pozitiva i sazina, a isto tako svima onima koji su na direktan ili indirektan način bili razlogom da se mi evo večeras ovdje okupimo i da se družimo. Kao što ste čuli, družimo se večeras sa jednom pomeni veoma, veoma bitnom temom, a to je kako bi trebao da izgleda život čovjeka vjernika na Dunjaluku u pogledu balansiranja dunjaluka i ahireta. Na samom početku evo nekoliko faktora koji su mene ponukali da govorim o ovoj tematici. Ja generalno kada govorim i obrađujem neku temu, uvijek na početku pokušam spomenuti nešto što će nas zaintegrirati da slušamo tu temu. Prva stvar, evidentno je da je velik broj ljudi pogubio se u dunjalučkoj trci, pa nije ispravno izbalansirao niti shvatio svoje dunjalučko-ahiretske obaveze. Pa ćemo vidjeti da velik broj nas, naših sugrađana, daje prednost dunjalu ko nad obavezama koje nam je propisao uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala, samim tim rizikujući svoj ahiretski uspjeh. Isto tako, velik broj nas nije svjestan o kakvoj, velikoj, o kakvom velikom ulogu je riječ. Ovo je naš dunjalučki život, on je jedan veliki ispit. Gdje ćemo mi živjeti, umrijeti, biti proživljeni i nakon toga biti nastanjeni u vječnom džennetu ili ne daj Bože biti kažnjeni Allahum subhanu wa ta'ala vatrom što niko ako nije dobro niti bi kome je poželjeli. Pa je ulog apsolutno velak apsolutno se radi o bitnoj i krupnoj stvari, radi se o vječnosti. Radi se o džennetu, radi se o džehennemu, a evo samo, hajde da kažemo, ilustraciji radi Allah poslani kari se letu esram kada govori o onom čovjeku koji je bio najviše iskušan na Dunjaluku, najviše, ali kaže kada uđe u džennet, zaboravit će sve sve znači dunjalučke belaje i obrnuto to mi, insan koji je najviše uživao na dunjaluku, kada ga samo uvedu u džehennem izvedu, pa ga upitaju jesi li išta lijepo doživio, kaže nikada ništa gospodaru. Pa je znači ulog velik, radi se o vječnosti, o džennetu ili o džehennemu. Isto tako, vi znate da kod nas narod ima običaj kazati, farz je raditi što dijelimično može biti tačno, djelimično, jer insan ako ima porodicu, obaveza mu je da obezbijedi financijska, znači sredstva svoj porodci. Ali kao da nemamo nikakvih drugih farza. Mi smo naučili tu frazu, farz je raditi, što ukazuje da ipak neispravno shvatamo ta pitanja. farzi je Boga mi je klanjati, farzi je nositi mahramu, farz je ostaviti grije, farz je postiti, ne u nas, jedini meščini, farz kojeg smo naučili, znamo farzi raditi. Pa nam je bitno da nam neko pokuša malo polakšati redanje tih prioriteta i kockica Dunjaluk, Ahiret, kako to sve, ako Bog, da izbalansirati. Od faktora koji su mene ponukali da govorim o ovoj tematici, jeste činjenica, velik broj nas, kada je u pitanju Dunjaluk, tu smo ambiciozni i tu smo mašala 24 sata aktivni. Hoćemo dobro auto, hoćemo dobru kuću, hoćemo putovati, hoćemo mobitel, hoćemo laptop, hoćemo auto. A u pogledu vjere smo se zadovoljili, vjerujte, sa puno manje nego minimum. Evo vi znate da sam ja aktivan na društvenim mrežama, kakvih sve pitanja dobijem iz kojih vidite da ljudi naj, naj, najosnovnija pitanja vjere ne znaju. Pa smo u pogledu vjere uzeli ispod minimuma. A Boga mi u pogledu Ahireta niko neće da stane na pola. Svi hoće novu kuću, svi hoće novi iPhone, svi hoće novi laptop, novo auto, putovanje i tako dalje. Pa nam je potrebno da malo Skalu Dunjaluka spustimo, a da malo skalu Ahireta povećamo kroz nauku, kroz ibadete i tako dalje. Pa ovo predavanje ima za cilj da malo izbalansiramo naš odnos prema Dunjaluku i Ahiretu. I zadnja stvar, zašto gotovo u ovoj tematici mnogi naši sunarodnjaci odlazi, umiru. Nažalost, nisu u životu bili oni koji su ispravno balansirali. Vjerujte, ja volim se nekada i našaliti, možda ćemo se i večeras malo našaliti, ali ozbiljne teme jesu velik broj naših ljudi ovdje nije klanjao namaz. Ljudi, čemu se nada čovjek koji ne klanja redovno namaz? Allah poslanik ali salatu Selam. samo za ikindiju kaži ko ne klanja ikindiju namaz, propala su mu djela. La ilaha illallah. To su riječi Božijeg poslanika ali salatu Selam odlaze nam ljudi, nisu bili uspostavili beš švakat. Moramo o tome govoriti, moramo ih upozoravati. Velik ulog je u pitanju, a opet se sve vraća koliko smo uspjeli izbalansirati. Mogu razumjeti, a smatram da je neispravno, da čovjek na baušteli nije možda danas klanjao podni namaz. Ali ne mogu razumjeti čovjeka da gleda utakmicu i propustio namaz. Ili otišao je u shopping i nije klanjao namaz. Da li taj čovjek ispravno balansira između Dunjalka i Ahireta? Apsolutno ne. Zato je, vjerujte, veoma bitno govoriti o ovoj tematici. Evo nekoliko veoma bitnih platformi na kojima ćemo izgraditi, ako Bog da, večerašnju temu. Prva stvar, veoma je bitno da počnemo od najbitnijeg temelja, a to je, ko smo mi? Šta smo mi? Gdje smo mi? Vjerujte, ovo pitanje možda velika većina ljudi danas na planeti ne zna. Niti ima vremena da o njemu razmišlja. Čovjek koji je otišao na zapad, on ima posao, spava, budi se, posao, spava, budi se, subota, nedjelja, napio se, ponedjeljak mahmuran ide ponovo na posao. On nema vremena da razmišlja zašto je na Dunjaluku. Ne, smiju se, ne smijemo se poigravati. Allah Đelešanov kaže jasno u Kur'anu وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ljude i džine isključivo sam stvorio da Allahu robuju. Šta to znači? Da svoj život, svoje postupke, ponašanje uskladi sa onim što od njih traži njihov gospodar. أَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ lijebiluakum ejukum ahsenu amela. Allah je dao život i dao je smrt. Između toga dvoga je naš život. Da bi vas iskušao ko će se bolje ponašati. Znači, naš život je iskušenje. Naš život je ispit. To što mi ne vidimo svojim očima, ljudi umiru, ali će biti proživljeni i za svaki sekund svog života polagaće i te kako precizne račune pa je to platforma na koju treba da gradimo sve ostalo a to je mi smo ovdje na jednom velikom ispitu svaki korak moraš paziti kako koračaš oko tebe su mine oko tebe je najveći neprijatelj šetan strasti Protjevi, mediji, svi žele da odeš u propast. Moraš paziti na svoj život, a prvenstveno shvatiti zašto smo na Dunjaluku. Druga stvar, moramo znati šta je stvarnost Dunjaluka. Pazite, ja nisam od ljudi da me neko pogrešno ne shvati koji kaže idi samo u džamiju, sjedi, klanjaj, posti, zikri. Ne, obrnuto. Svi koji prate moj rad znaju da sam glasno i jasno rekao uživaj na Dunjaluku, imaj dobro auto, imaj dobru jahtu, imaj dobar mobitel, laptop, ali samo neka je stečeno na halal način i nemoj da te to odvede od onoga što ti je obaveza. Ali bez obzira, hajde da vidimo stvarnost Dunjaluka. Prva stvar, Dunjaluk je prolazan. Ima li neko da je ostao vječno? Da je iko ostao vječno? ostali bi poslanici. Svi odoši dadu njaluk, bez obzira kako je sladak i lijep, nema drugu mahanu, a ima ih mnogo, osim da je prolazan. Šta nosi čovjek sa sobom kada umri? Eto, hajmo, danas ćemo otići nekom na dženazu. Čovjek 60 godina radio, penziju zaradio, pravio kuću, trudio se, sve ok. Šta je ponio sa sobom? Ponio je sa sobom ono što su meleki zapisali ponio je svoja dobra djela i ponio je svoja loša djela. To je stvarnost Dunjaluka. I nelogično je da trčiš, ideš, radiš, ostavljaš namaz zbog imetka koji ostaje tvojim nasljednicima i sutra će tablu staviti, prodaje se kuća koju si ti 60 godina pravio, hiljede namaza ostavio zbog te kuće i sutra odmah dok te zakopaju, ide na nju tabla, kuća se prodaje. Pa da li to Allah ti zaslužuje? U redu, imam ja, elhamdulillah, nije to uvodničar rekao sedmero djeci, i ja pokušavam da njima koliko toliko olakšam njihovu budućnost, ali ne na uštrb moga hireta. Neću ja da ostavim namaz ili bilo koju drugu stvar u islamu koja mi je naređena kao da njemu obezbijedim egzistenciju. Allah je taj koji daje riski na faku. Koliko je tima koji su odrasli pa su postali milioneri. Po nekim našim dunjalčkim parametrima, ma to djete je osuđeno na propast. Nije, jer je rizik i nafaka faka i uspjeh od Allaha. Pa je velika platforma koju moramo znati. Ljudi, dunjaluk nećemo ponijeti sa sobom. Ponijet ćemo sa sobom ono što smo radili od dobrih i loših djela. Molim pažnje u zadnjoj klupi. Isto tako, Rekli smo, čovjek od Dunjaluka ništa ponijeti neće osim svoja dobra djela. Dunjaluk, patimo se za njega, trčimo i treba, ali ostaje našim nasljednicima. Nemoj sebi dozvoliti da ti budeš most preko kojeg će neko prijeći, a ti pasti u džehennem. Nemoj sebi dozvoliti da gradiš kule i gradove, ostavio si ono što ti je Islam naredio, a da to poslije neko proda za sitne pare. Isto tako, od platformi koje treba da znamo jeste dunjaluk preko noći može nestati. Čovjek bio mlad, zdrav, radi, biznis, posao, novac, moždani, srčani, saobraćajna nesreća, sve staje. Pa dunjaluk može nestati preko noći, a tvoja dobra djela koja uradiš ostaju vječno zapisana. Pa nemoj! da rizikujemo ono što ostaje s nama u kaboru i bit će s nama na sudnjem danu zbog onoga što može preko noći nestati. Pogotovo sada. Allah poslanik je nagovijestio da je od predznaka sudnjeg dana iznenadna smrt. Pogledajte sada većinu ovih smrtovnica. Evo uzmite po društvenim mrežama. 40 godina, 30 godina, 25 godina, 45 godina. Mladi ljudi odošli sa Dunjaluka. Nemojte sebi dozvoliti pa da kažeš, ha dobro, pokajaću se ja, počet ću ja klanjati, počet ću nositi hijab kada imam 60 godina. Ko ti garantuje? Pogledaju oni smrtovnice oko sebe. Uzmi iz korist, fajdu, možda sam ja sljedeći. Jesam li spreman ili nisam? Isto tako, zapamtite jedno veliko pravilo večeras, a to je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dunjaluk, kao dunjaluk, daje i vjernicima i nevjernicima. Jer u osnovi dunjaluk je kuća ispita i sam dunjaluk po sebi kod Allaha ništa ne vrijedi. Jedne prilike poslanik je prolazio pored uginulog jareta. I to jare je čak bilo, kod nas to kažu, bez, znači čulavo, bez ušiju. Arapi su to izuzetno smatrali nekom velikom mahanom. Uginulo, jare i nema ušiju. Kaže Allah poslanik, ko bi ovo jare, evo sad pored puta, kupio za dinar? Kažu poslaniće, pa ono da je živo ne bi ga mi kupili za dinar. Nema ušiju, jare, ništa. Kaže Allah poslanik, e, eh, kod Allaha je dunjalu prezreniji od ovog jareta kod vas. Uginulo neće ga niko u drugom hadisu Allah poslani kaže, kada bi kod Allaha Dunjaluk ista vrijedio, ne bi dozvolio nevjerniku, čovjek nevjernik, znači čini najveći grije, širk, kufr, ne bi Allah dozvolio da se nevjernik na njemu napije vode. A došlo je nekim predajima i rivajetima kada bi kod Allaha vrijedio Dunjaluk kao krilo mušici. La ilaha illallah. Uzmite mušicu, ona sama po sebi je malehna. I uzmete njeno krilo prozirno, da Dunjalu kod Allaha vrijedi krilo mušici. Znači ne vrijedi kod Allaha Dunjalu sam po sebi krilo mušici. Vrijedi kad je u tvojim rukama, kad ga daješ bjedi, kad daješ sadaku, kad napraviš bolnicu, kad napraviš hajr, kad daješ ondje gdje koristi, ali sam po sebi Dunjalu ne vrijedi zato što će ostati iza nas. Druga stvar, rekli smo, Allah daje dunjaluk i vjernicima i nevjernicima. U Kur'anu je spominuto da je Karun čovjek koji je živio za vrijeme faraona, toliko bio bogat da ključeve njegovih riznica trebalo je jedna velika skupina ljudi da ponese. La ilaha illallah. Ne njegov imetak, ključeve njegovih riznica Trebala je skupina ljudi da ponese. A kako je završio? Allah ga utjerao u zemlju. Zbog njegovog nevjersa i zbog njegovih, zbog njegovih grijeha. Pa Allah daje dunjaluk i vjernicima i nevjernicima. Čak šta više. Nevjernicima više nego muslimanima, jer ga oni stiču bez ikakvih pravila. Ali zapamtite, Allah Đelešanu Ahiret i želju za radom i pokornošću daje samo vjernicima. Zašto ovo govorim? Da nas ne zavede, pa vidi kako ovaj nikad u džamiju ne klanja, psuje, vara, ima. Ja pokuran, čuvam se, pazim, ne ide mi. Dunjaluk nije nikakvo pravilo i nikakav parametar. S druge strane, ako pogledamo ahiret, znači imamo dunjaluk, mi trebamo balansirati između dunjaluka i ahireta. Ahiret? Njegova najveća osobina je vječnost. Našim dunjalučkim mozgovima teško je to shvatiti da ima nešto vječno. Ulazak u džennet, uživanje u džennetu i svim džennetskim blagodatima je vječno. Ljudi se na ahiretu dijele u tri kategorije. Imamo vjernike čija dobra djela su bila, teža od loših pa će ući od početka u i ostati u njemu vječno Imamo ljude koji su nevjernici I umrli na tome Oni će ući u džennet i ostati vječno O tome Kur'an jasno govori Imamo kategoriju vjernika Čija loša djela su bila teža od dobrih Oni će biti jedan period kažnjeni u vatri Pa će završiti u džennetu Pa insan treba da zna Da se radi o vječnosti Ahiret je vječan za razliku od unjaluka na kojeg se mi trenutno kratko nalazimo. Allah poslani kalih salatu selam iako je bio najbogobojazni, najbolji je Allah tala rob, balansirao je i tekako između Dunjaluka, između Ahireta, opet shodno vremenu i prostoru u kojem on živio. Ali vidjet ćemo da nam je ostavio u amanet, mnogo argumenta koji ukazuju da ne treba bježati od Dunjaluka. Samo je bitno da Dunjaluk ne uđe u srce i da ne ovlada nama. Da ne budemo robovi Dunjaluka. Zato je došlo jedne prilike, Allah poslanik je došao kod jednog saba i zatekao ga je da je u izuzetno lošem stanju. Pa kaže, šta je? A pa kaže, Allah ja sam dovio gospodaru, gospodaru, ako ćeš me kazniti na ahiretu, ubrzaj mi to na Dunjaluku. Pa eto, to je Allahova kazna meni još dunjalku. Kaže Allah poslanik, ama greška. Trebao si Allahu dobiti rabbena atina fi dunja hasene. O fil ahireti hasene. O atina nar. Trebao si bolan umjesto da doviš gospodaru ubrzaj mi kaznu na dunjaluku. Ako ćeš me kazniti na ahiretu, trebao si reći ja rab podari mi dobro dunjaluka i podari mi dobro ahireta i sačuvaj me kazni. Pa, znači, vjernik, može biti vjernik i može biti praktičar i obavljati namaz i post i zekjat i hijab i u svemu tome da ima biznise, da ima milione, da udjeljuje, da radi i tako dalje. Ali je veoma bitno shvatiti stvarnost svega toga. U nastavku ovo je sve, hajde da kažemo, bio jedan malo duži uvod, u nastavku ćemo spomenuti neke desetak, 15 pravila koja će nam olakšati i pomoći u balansiranju između Dunjaluka i Ahireta. Prva stvar, da, u tom našem balansiranju ne smijemo zaboraviti na naše porodice. Ovo govorimo prvenstveno muškarcima. U islamu i mi se time ponosimo i dičimo. Čovjek koji zasnuje porodicu, njemu je obaveza da svojoj supruzi i svojoj djeci obezbijedi hranu, piće, odjeću, stanovanje. Pa čovjek u redu, imam ja obavezu, zašto ovo govorimo? Nekada ljudi ima vremena za društvo, za kavu, za ovdje, za ondje, zapostavio svoje djete, zapostavio svoju suprugu, zapostavio osnovne obaveze, ne. Ispravno balansiranje dunjaluka i ahireta ako hoćeš porodicu. Boga mi to je odgovornost. Moraš se potruditi biti muško, zaraditi i za sebe i svoju suprugu i za svoju djecu. Pa je ispravno balansiranje, moramo mi muškarci da se brinemo o porodici, ali ne toliko da bi zapostavili namaz ili post ili nešto drugo. Ali nam je to jedna od obaveza. S druge strane, vidite balans. Imamo pet temelja Islama. Allah poslani kaže, Islam je sagrađen baš riječ bunije, sagrađen na pet temelja. La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i to je alhamdulillah svjedočimo. Namaz, post, zekjat i hačko može. Pa ne može kuća i zgrada Islama biti bez ovih stubova. Najbitnija stvar u, Dunj u Dunjaluku, pazimo na ono što nam je obaveza, našu porodicu, ali isto tako. Minimum, minimuma jesu ovih pet temelja. Zato je došao čovjek Božijem poslaniku, ali i se ve Selam, pa kaže šta nam je gospodar naredio? Kaže, naredio nam je pet namaza u toku dana i noći. Kaže, samo to, samo to. Šta nam je još naredio? Naredio nam je, kaže, da postimo mjesec Ramazan. Samo to, samo to. Šta nam je još naredio? Naredio nam je kada imamo višak i metka da dajemo zekjat. Samo to, samo to. I da jednom obavimo hađ ako smo u mogućnosti. Kaže, samo to. Znači, spomenuo mu pet temelja Islama. Kaže taj ashab, ja Allah uposlaniće na to neću ništa dodavati ni oduzimati. Kaže Allah uposlanić, kari se ako bude iskren, uspjeće, ko hoće da gleda dženetlju, neka gleda u ovog čovjeka. Pa je to minimum, minimuma na dunjaluku kojeg moramo, ako Bog da, ispoštovati. Isto tako, vidite, na dunjaluku smo, ali nam je Allah dozvolio trgovinu. S jedne strani, prodaj, zaradi, rizikuj. U dunjalučkom balansiranju dunjaluka i ahireta, bujrum, trguj, radi, zarađuj. Allah ti je zabranio samo jednu stvar, nemoj kamatu. Bujrum, zaradi koliko hoćeš, prodaj koliko hoćeš, pokreni biznisa koliko hoćeš, ali ti je zabranio samo u svemu tome kamatu. Nažalost, mi živimo u vremenu kada je ta kamata postala nekada i nezaobilazna, a da ne govorimo koliko je kamatni sistem jak i koliko je u svoje ralje uzeo cijelu planetu. Pogledajte, kod nas ima ono narod, petake ne radi se. Mi muslimani nemamo takvu percepciju. Allah Đelešanu u Kur'anju suri El džuma kaže, a kada se završi Džuma, vi se, kaže, raziđite po zemlji, tragajući za Allahovim blagodatima, idi, stići, čak i poslije džumi. Znači, mi nemamo nešto, kaže, neradni dan. Zašto ovo govorim? Baš zbog balansa. Radi, trči, idi. Ali šta prije toga, kada se pozovete, kaže, petkom na molitvu, na džumu, ostavite po prodaju. Pa znači, kada dođe vrijeme namaza, na namaz, nakon toga, nema neradni dan, idemo i radimo, trčimo za Allahovom, za Allahovom na fakum. Isto tako, veoma je bitno na Dunjaluku da čovjek bude svjestan da je glavna odlika vjernika da pokušava, pazite, nije lako svakome dati njegovo pravo. Jedne prilike, jedan ashab, Selman radijallahu ta'ala, došao je kod Ebu Derda. Poznat, ja sam, pa je došao Kod njega u goste, a lao je je povratimio po kada su došli iz, Medi, iz meke u Medinu. Pa kaže, kad sam došao, zatekao sam njegovo stanje, materijalno je bilo izuzetno loše. Njegova žena na njoj odjeća pocijepana, i gladni i žedni. Kaže, kada je došao, žena je stavila nešto da jede i kaže, ja ne jedem, ja postim. Kaže mu, neću jesti dok sa mnom ne budeš jeo. Pa je sa njim jeo. Naveče smo, kaže, legli spavati, pa je odmah od početka noći ustao da klanja noći namaz. Kaže Selman, radi Allah, pa sam mu rekao, sjedi, lezi, spavaj, odmori se. Pa je, kaže, legao malo, prispavao, opet hoće da ustane i kaže, sjedi, lezi, odmori. Kaže, kada je nastupila zadnja trećina noći, rekao mu je Selman, ustani, sada ćemo obo klanjati. Pa mu je onda Selman radijallahu ta'ala dao jedno veliko pravilo koje je poslanik potvrdio. Kaže, o moj brate Ebu Derda, i tvoje oči imaju hak i pravo. Trebaš se naspavat. I tvoje tijelo ima pravo. Ali i tvoja supruga ima pravo. I tvoj gospodar ima pravo. Pa to malo Ebu Derdau bilo teško. Pa je otišao sutra poslaniku. Kaže Allah poslanik. Istinu je rekao Selman. Tako je. Ne smijemo sebi dozvoliti da sav život samo ispunjavamo jedno pravo, imamo mi suprugu, a ima i supruga muža, imamo dijete, ali imamo i roditelja, imamo i komšiju, imamo i rođaka, svako mi treba da se potrudimo da damo njegovo pravo u granicama naše, u granicama naše mogućnosti. Opet se vraćamo na Dunjaluk, neprestano balansiramo, treba dati svakom pravo a poslanik nam kaže jak mu'min je draži i bolji kod Allaha od slabog mu'mina. Jak mu'min, kako jak? Jak imanski, dobro uči Kur'an, obavlja namaz. Jak imanski, ali jak i ekonomski. Da u umetu nije bilo jakih muslimana, Osman vladi Allah teranu za vrijeme Božih poslanika cijelu vojsku opremio za tebuk. Osman kupio bunar rumu u medini iz čega su muslimani pili vodu pa muslimanima trebaju bogati jaki ekonomski ljudi ali rad samo se vraćamo na balansiranje zato želim da vam prenesem usadim ove velike postulate trebaju nam jaki ljudi treba nam čovjek koji će dići ruku i kaže ja ću napraviti džamiju ja ću financirati 20 medreslija, ja ću financirati 50 studenata, ja ću zasaditi, ja ću uraditi, jer ima, može. Samo je bitno da ga to sticanje dunjaluka ne odvede od Allaha. Jer je Allaho poslanik, ali Salatu se leto, se na kazao te'i se abdu dinar, o te'i se abdu dirhem, propao je onaj ko robuje i metku. Insan, koji stiče i metak bez ikakvih pravila, taj insan u osnovi robuje Allahu. Mi smo na početku rekli, stvoreni smo da robujemo Allahu. Ako stičemo dunjaluk, ostavili namaz, varamo, krademo, zakinuli radnike, jednostavno mi robujemo tom i metku, dunjalku i nemamo nikakvih pravila. Pa nam trebaju jaki muslimani, bogati, koji će ako Bog da kada negdje zatreba svojim imetkom pomoći i islam i muslimane i projekte društveno koristi. Nikako ne mislim samo napraviti džamiju i napraviti bolnicu i napraviti stadion i napraviti česmu i vodu i igralište za djecu. Zašto? Mogu jer su financijski jaki. Isto tako mora da znamo da putem dunjaluka i dunjalučkih dijela mi možemo ostvariti ahiretske, ahiretske, velike uspjehe. Ispričat ću vam onaj jedan poznati hadis koji muslim. Kaže Allah poslanik u ljudima i narodima prije vas bio je čovjek koji je išao kroz pustinju. Pazite, kerameta i čuda. Kaže pa išao kroz pustinju pa je vidio oblak koji se kreće u jednom pravcu, ali je začuo glas koji je tom oblaku rekao idi i ispusti vodu na baštu tog i tog ime i prezime čovjeka. Pa je čovjek gledao u taj oblak pa je promijenio pravac kretanja i tamo negdje padala je kiša. Pa je otišao tamo pratijeći to šta se dešava pa je vidio kaže da je kiša pala na jednu liticu i onda je se spustila u vrtu i u baštu jednog čovjeka kojeg je on zatekao kako razvodnjava vodu po svojoj bašti. Pa mu kaže ovaj čovjek što je bio u pustinji, kako se zoveš o Allahu vrobe? Čovjek nakon malo zbunjen, ni, ni, dobar dan, ni zdravo, ni selam, ništa. Kako se zoveš? Kaže, zovem se tako i tako. Po imenu koje je čuo ovaj čovjek u pustinji, da je oblaku rečeno, idi ispusti svoju vodu na baštu tog i tog. Pa ovaj čovjek čudi se, kaže, zašto si me to pitao, kako se zovem? Kaže, bio sam malo prije u pustinji. Čuo sam glas, ne znam čiji je glas, koji se obratio u onom oblaku, čiju ti sad vodu razvodnjavaš i rekao mu da ide da ispusti vodu na tvoju baštu. Allahu robe kaže, šta ti radiš? Čime si taj stepin postigao? Vidi, kaže, ja u moju baštu zasijem. Ono što iz nje podignem, ostavim trećinu da posijem. Trećinu pojedem, a trećinu podijelim. Pogledajte, udjeljivanjem i metka čovjek je došao na stepin da oblaci zaljevaju njegove bašte. Osman radi Allaho Teranu kada je donio Božijem poslaniku novac da opremi vojsku za tebuk. Allah poslanike je uzeo te zlatnike i kaže od danas Osmanu ne može više ništa naštetiti. Osman je dženetlija. Osman je sa hiljadu srebrenjaka ili zlatnika kupio džennet. Pa je nama bitno da steknemo dunjaluk i tada da radimo hajrate. Pa ne smijemo nikako shvatiti ne dunjaluk. Ne, treba nam dunjaluk da pomognemo. Zar Boži poslanik Ali Selam nije rekao ja i onaj ko brine o jetimu. Finansira ga, školuje ga, obezbijedujemo i šta treba, bit ćemo, kaže, u džennetu kao ova dva prsta pa može pomoći tim tima onaj koji, si, koji je financijski jak, pa nam trebaju financije. Samo nas ne smiju odvesti od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. <kuh> Pazite, doći ćemo u situaciju, jer je to sastavni dio života, gdje nećemo moći objediniti uvijek i dunjalki ahiret. Ne smijemo se igrati. Ne smijemo se šaliti da damo prednost dunjalku nad ahiretom. Mogu vam navesti koliko ćete primjera kada čovjek traga za poslom, znam da je teško, nije lako, teško u našoj Bosni naći posao, ali moramo postaviti minimalne uvjete. Ne želim prihvatiti nikakav posao gdje ne mogu klanjati namaz. Jer je najveća propast da ja propustim namaz. Pa ako dođemo u situaciju da ne možemo objediniti Dunjalku i Ahiret, a najbolje je kad možemo objediniti. Idemo, ilhamdulillah, na pijacu, radimo, školujemo, a isto tako praktikujemo islam. Ali ćemo doći u životu kao vid iskušenja u situaciju ili dunjalki ili ahiret. Nemojte da padnete na tom ispitu. Moramo dati prednost ahiretu. Moramo dati prednost ahiretu. Isto tako od ovih platformi mnogo je bitno Allah vas nagradio svakim dobrom. Možda ste vidjeli da sam ja prije nekoliko godina boravio u Africi. Zašto vam to govorim? Mi smo narod koji bez obzira što je stanje u državi poteško, uživamo velike blagodati. Pogledajte auta na našim cestama. Pogledajte kuće u kojima živimo. Ja sam vidio ljude koji žive u kućama. Mi tu, vjerujte, svoje kokoši ne bi čuvali. Ljudi ne znaju šta je termin struja kamoli da znaju šta je mobitel kamoli da znaju šta je laptop kamoli da znaju šta je avion i nisam vidio nekog od njih da se žali a pogledajte nas i odjeća i obuća i imamo usluge bolnice imamo šta hoćemo od Dunjaluka. i većina ljudi nezadovoljnih zato jedan od ključeva balansiranja dunjaluka i ahireta jeste da budemo zadovoljni. Vjerujte, milioni ljudi maštaju da budu u našoj koži. Pa da budemo zadovoljni, zahvalni Allahu subhanahu wa na onome što nam je dao, svakako ne isključuje da idemo bolji, hoćemo bolje uvjete u državi, hoćemo, hoćemo, ali budite svjesni da postoji Allahovi veliki robovi. Dole sam vidio ljudi za Kur'ana, vidio sam ljudi iskreni Allahovi robova, od ka nemaju ništa. Ovo što mi imamo, za njih je to, za njih je to nedostižno. Zato jedno od pravila balansiranja Dunjaluka i Ahireta jeste da insan bude zadovoljan onim što mu je Allah s.a.v. dao. U redu, pokušat ću još, hoću bolje auto, hoću bolji laptop, hoću bolji mobitel, hoću bolju kuću, sve u redu, ali ne smije to da bude na uštrb Ahireta, na uštrb onoga što mi je uzvišeni Allah s.a.v. na rediju. Isto tako, Sinoć sam u jednom drugom kontekstu govorio u Cazinu na putu balansiranja između Dunjaluka i Ahireta mnogo je bitno da se borimo sa svojim porivima, a jedan od tih poriva je zavist. Ljudi nisu svjesni da sa zavišću ništa ne postižiš. Evo, imaš komšiju, takvi smo mi. Ti imaš golfa četvorku, on ima šesticu. Kad god on prođe pored tvoje kuće, u tebe kamenac proradi u bubregu, bolje auto, otkud mu, ukro, kako, ja radim i tako dalje. Kažu islamski učenjaci, osoba koja zavidi nekome, protivi se Allahovoj odredbi, ama to što on ima više, to mu je Allah dao i Allah odredio. On će biti više pitan. Čovjek koji ima benzinsku, ima hotel, ima firmu, ima sto radnika, on će za svakog onog radnika biti pitan. Za svaku marku će biti pitan. Kao i ti. Pa ko ima manje, manje će odgovarati. Ko ima više, više će odgovarati. Zašto? Da nekom je zavidim. Vjerujte da velik broj nas je toliko opteretio Komšino dijete bolje od mog djeta u školi. Komšina krava, komšina njiva, komšina fasada, komšino auto. Ostavimo se toga, razrahatimo se. Jedna od grešaka balansiranja između dunjalka i ahireta da smo zinuli na dunjaluk više od onoga što nam je gospodar propisao. Zapamtite, Allahu poslanik kaže u radostrum hadisu, Allahu poslanik ne govori po hiru svome. Kaže: Kada žena zatrudni i plod u njenom stomaku prođe kroz tri etape i dostigne sto da 120 dana, uzvišeni Allah pošalje meleka udahne dušu u taj plod. Dijete oživi nakon 120 dana i propiše mu četiri stvari. Jedna od te četiri stvari jeste propišem mu na faku. Ne možeš ti uzeti boju na faku, niti ja mogu uzeti tvoju. Zašto onda da ti budem zavidan ako ti imaš viši? Bićeš, brate moj dragi, biti i pitan viši. Pa je jedno od velikih pravila, balansiranja dunjaluka i ahireta biti zadovoljan sa onim što imamo i suprotno to mi da ne budemo zavidni onima koji imaju više. Vidite, mi dosta puta na stvari gledamo površno. Vidiš sad čovjeka ima dobro auto. Ti samo o njegovom životu znaš to auto. Možda je to bolan auto, on još nije otplatio. Možda je zbog njega grca u dugovima. A ti, Landla, nimaš duga nijedni marki. Dobro, evo da reknemo, na halal način dobiju, možda on nešto kod tebe vidi na čemu ti zaviti. Možda ti imaš kod tebe se petero djece igra, zdrava, lijepa, mlada, on svoju ženu vodio na 150 pregleda i dao 150 hiljada van tjelesne oplodnje i nikad žena ne može zatrudniti. On kad tvoje dijete vidi, on bi dao svu planetu da ima dijete kao ti. Ali mi samo vidimo, on ima bolje auto od mene. Pa znajte da svi mi imamo nešto. Imamo nešto veliko. Nemojte ljude gledati samo u prizmi njegovog izgleda. Njegove ljepote. Imate ljudi, nije zadovoljan svojim izgledom. Iako je tu od Allaha. Ali vidi tamo nekog glumca. Vidi pjevača. Vidi manekena. Samo mašta. Ali ne znaš ti kakvi sve iskušenja taj insan ima. Pa znači, moji, da budemo zadovoljni onim što mi imamo. Da budemo zadovoljni i da nismo nikome zavidni. Isto tako, e, volio bi vi noćas, ako ništa niste naučili, a inšala jesmo, da naučite jednu veliku stvar. Evo rekli smo malo prije, islam nas je obavezao sa pet temelja. Hajmo pogledati stvarnost tih islamskih obaveza. Za e, komparaciju šta ćemo dobiti ako budemo pokorni. Dobit ćemo džennet, uživanje, hurije pogledu lice uzvišenog Allaha i sve ostale dženecke blagodati. Namaz koji je najveća obaveza muslimanima koliko nam treba u stvarnosti za jedan namaz u toku dana. Ja sam od ljudi koji poziva obavljajte samo farze prvenstveno. Kad stignete, inšala, klanjajte i farze kad ojačate svoj iman, ali nemojte dozvoliti da propustite farze. Koliko nam treba da klanjamo četiri kata farza za podni namaz? pet, šest, sedam minuta. Tako je za ikindiju, tako je za akšam, tako je za jaciju i tako je za saba. Od prilike, danas nam treba sahat vremena da obavimo namaz. Allah nam dao 24 sata, o Allahov robe, evo ti dan od 24 sata. Jedan sahat trebaš da posvetiš Allah. Je li teško da jedan sat i to ne u paketu, na podne pauza 7 minuta i kindija akšam pet, jacija deset. Je li mnogo? Je li traži gospodar svjetova nešto puno od nas od 24 sata, jedan sat? Ramazan. Ramazan je jedan mjesec od 12 mjeseci. Znači, jedan od 12. Je li postimo cijeli dan? Ne, postiš pola dana. Znači, postimo jedan mjesec od 12. I ne cijeli dan, već postiš od pojave zore do zalaska sunca. To je drugi temelj islama. Treći temelj zekijat. Ako imaš para, ako si bogat, Boga mi i treba da dadneš. I koliko daješ? 2,5%. Imaš 100 maraka, zekjat obaveza zekjate 2,5 marke. Jeli je li to puno da postignemo Allahovo zadovoljstvo? I to samo ako imaš, nima nemaš, bjeda si ili nisi dostigao nisab, ne dužite niko zekijatom. Hadž, Da si zdrav, da imaš para, da imaš mogućnosti. Nisi zdrav, nemaš para, nema mogućnosti, ratuje se, ne moraš ništa hađž. Eto to su obaveze islama. U toku dana imamo sat vremena za namaze, u toku godine jedan Ramazan, jedan mjesec postimo i to pola dana Zekija dajemo ako imamo i to koliko 2,5%. Hadž ako imamo novca i ako smo zdravi. Eto, to su obaveze Islama. Kad vam ljudi kažu, teško je biti musliman, velike su obaveze. Ovo su obaveze Islama. Je li ovo teško? Nije tako mi Allaha teško ako skontamo o kakvom ulogu se radi. Radi se o ahiretu, radi se o džennetu, radi se o zadovoljstvu našeg gospodara Allaha subhanu wa ta'ala. Isto tako, od ovih nekih platformi, koje su nam mnogo bitne u pogledu balansiranja Dunjalka i HIRETE zapamtite. Nekada mi određenu stvar ne možemo dokučiti, ali zapamtite, sve što nam je naredio gospodar, u tome je za nas prosperitet. Sve što nam je zabranio, u tome je šteta za nas, da li pojedinca, da li porodice, da li društva kompletnog. Dosta puta nam se dešava jednostavno ljudi pristupaju malo filozofski pitanj a što u islamu je tako ne treba pitati što treba pitati je li potvrđen taj propis ako je Allah zabranio svinjetinu Tvoje je samo da to prestaniš rad, a budi siguran da je u tome šteta za tebe. Ako ti je Allah naredio da činiš dobročinstvo roditeljima, onda znaj da je to prosperitet i za tebe, i za porodicu, i za jedno društvo. Ako ti je Allah zabranio, primjera radi kod nas je to i rasprostranjeno mito i korupcija. Znaj da je u tome šteta za, šteta za jedno cijelo društvo. Vjerujte. Mene sad kad bi neko upitao i rekao šta je najveći problem Bosni i Hercegovine, ja bi rekao korupcija. A samo da praktikumo jedan hadis Božih poslanika. Boži poslanik kaže proklet je onaj koji daje mito i onaj koji uzima. Proklet! Samo jedan hadis da praktikujemo. Vjerujte, za mjesec dana bi se dru, naše društvo preporodilo. Mi ne vjerujemo svome gospodaru. Mora da budemo. Ma kaže, znaš, eto da mi ne piše kaznu, evo deset maraka. Doće neko poslije tebe ko nema ti deset maraka, a doće neko kome će se uzeti deset maraka bespravno. Zato je rješenje. Napravio sam prekršaj, piši, plaćam kaznu. Ali nema davanja mita. Mito, korupcija, uništavaju jedno društvo. Nije to tema našeg dersa koliko želim da shvatite. Vjerujte svome gospodaru. On je gospodar zemlje i nebesa. Stvorio je čovjeka, stvorio je zemlju, stvorio je kosmos. Zna kako naše društvo može uspjeti, ali isto tako zna šta ruši i uništava jedno društvo. Pogledajte, gospodar je zabranio blud. Dođu ljudi, filozofiraju, pa zašto je zabranjen blud? Zabranjen je blud iz stotine razloga, ali je tvoje da se pokoriš kada se ljudi odaju nemoralu, kada se odaju bludu javljaju se prvo kao što je poslanik rekao različite bolesti. Drugo, dolazi do vanbračne djeci, dolazi do abortusa. Kada dolazi do vambrašne djeci, ko će tu djecu odgajati? Sutra će ta djeca biti na ulici, sutra su to kriminalci. Kršenje samo jednog propisa vodi društvo u propast. Tako da moramo vjerovati gospodaru, stvoritelju zemlje i nebesa, Nekad insan u slabosti ne može se možda ni pokoriti, ali budi ubijeđen da ono što ti je naređeno u mi je prosperitet. Kamo sreće da se mi držimo onoga što nam je gospodar naredio i da ostavimo ono što je zabranio. Isto tako, u balansiranju Donjalka i Ahireta nas je gospodar pomogao sa mnogim stvarima. Pogledajte, u islamu radiš, dadniš Marku Sadaki. Minimalno se piše deset maraka do sedamsto maraka. Znači u islamu dobro djelo se piše desetorostruko rostruko do sedamsto puta, a grijeh se piše jedan za jedan. Uradiš grijeh, piše se jedan za jedan. Pa je to pomoć gospodara da bi lakše prošli dunjalučki ispit, dobra djela ti se pišu deset rostruko, a grijesi se po jedan. Gospodar nam dao postiš dan arefata, oprošteni grijesi prošle godine i buduće godine. Postiš dan ašure, oprošteni grijesi prošle godine. Imaš noć Leretul kader, ko provede noć lejletul kader u Ibadetu kao da je proveo 83 godine, bolja je od hiljedu mjeseci. Odeš u Meku, klanjaš jedan namaz kao da si klanjao namaz na drugom mjestu stotinu hiljada namaza. Sve su to Allahove pomoći, umetu da lakše balansira Dunjaluk i Ahiret. Udeš u Meku, ja, dole. Počestu, Allah mi. Ja, alhamdulillah, idem dole počesto, Allah mi olakšao i fala Allahu. Ali sam stava da se isplati s Dunjalučkog aspekta. Dunjalučki, znači košta me karta, rezervacija, viza. Isplati se kupiti kartu i dobiti vizu, otići u Meku, klanjati jedan namaz i vratiti se u bostu stotinu hiljada namaza. Jedan namaz kod kjabe je vrednije od stotinu hiljada namaza koje ti klanjaš u Bosni. Više od 50 godina. Svakako, ostaje obaveza namaza, ali govorimo o vrijednosti. Pa nas je Allah na ovom dunjalučkom ispitu pomogao. Lele kader, bolja od hiljedu mjeseci. Provedeš jednu noć u ibadetu. Kažu islamski učenjaci, to je bolje nego da se ibadeti 83 godine u kojima nema noći kader. Pa nas je Allah pom... A gdje kad god uradiš, jedan za jedan. Čak šta više. U islamu imate toliko veliku opciju za nijetiš uraditi dobro djelo. I nisi ga uradio. Meleki ga pišu da si uradio. Subham. Ima li tu gdje sada? Bio si na ulici, vidio si sirotinju. Vidio si prosijaka i nemaš para. Kaže, ode u kuću da donesem pet maraka. Odeš u kuću, dođeš, njega nema. Meleci upisu da si dao pet maraka sadaki. Allah poslani se salatu wasalam, kaže Dunjalu pripada jednom od četvorice ljudi. Ovo noćas nakon onog malo prije morate zapamtiti. Pogotovo moja omladina. Kaže čovjek kojem je Allah dao i znanje i dao mu imetak. To je full opcija, najbolja. Ima čovjek para, ima šerijetsko znanja. Pa kaže poslanik, dijeli te pare tamo gdje je obaveza. Ima drugi čovjek nema pare, nema i metak, ali ima znanje. Pa kaži, gospodaru, ja kada bi imao, ja bi dijelio kao ovaj čovjek. Kaži Allah poslanik, ni dvojica su u nagradi isti. Subhanallah. Ima li neku u ovom bihaču, u ovoj nekoj krajini, da je veliki dobročinitelj? Je li teško u srcu da kažeš, ja rab, i ja kad bi imao, i ja bi nako dijelio. Ti i on će imati istu nagradu na ahiretu. Zbog čega? Zbog namjeri. Ta namjera nekad može doći malo na ispit. Ti kaj, ja, rab, kad bi imao milijone, ja bi dijelio. I dođe ti 200 maraka. Pa de makar od 200 jednu marku daj. E, kaj, dok ima milijune milijone. Lažiš, ko što i sad ne daješ kad imaš 200, ne ješ davat kad imaš milione Vratimo se našim hadisu. Kaže Allah upostanik, treći čovjek ima dunjaluka, kao mnogi danas, ali nema znanja. Pa troši taj dunjalu gdje ne treba, u harame. I četvrti, ovaj ne smijemo biti. Nema ni dunjaluka, nema i metka, ali nema ni znanja. On kaže, ja kad bi imao, ja bi dijelio kovaj koji dijelio harame. Kaže Allah poslanik, ni dvojica su isti u haramu. Isti u grijehu, ista ih kazna čeka. Samo što je priželjkivao, ako ima njim, i ja ću trošiti u drogu, i ja ću trošiti u alkohol, i ja ću varati. Njih dvojica su zbog namjere je isti. Je li nam teško u dunjalučkom balansiranju ahireta i dunjaluka da imamo čistu namjeru? Dakle, ja rab, ja kad bi imao, ja bi udjeljivao kao neki taj poznati hađija, biznismen koji svakom udjeljuje. Takav bi ja gospodaru bio. Bićeš ako Bog da na istom levelu, istoj, da ređi sa njim na ahiretu. Ali čuvajte se, naši imate omladini. Da mi je da budem, i ja bi drogirao, i ja bi krao, i ja bi pio, i ja bi... Bićeš sa njim zajedno. Opasna stvar. To su riječi Božjeg poslanika, alihi salatu veselam. Isto tako, od ovih balansiranja Dunjaluka i Ahireta, uz sve ono što smo rekli da je Islam lagahan, ne uzima mnogo vremena, Islam nam je dao mnoge olakšice. Pa vidite, čovjek negdje putuje, nema vode, te jemu. Udariš rukama od zemlju, potariš lice, potariš ruke i klanjaj. Pa nam je Allah kao umetu dao te jemu. Negdje si na brdima nema vode, uzmi jemu mi klanjaj. Pa čak te jemu mu možeš zamijeniti i kupanje od džunupluka. Žena od mjesečnici. Te Imamo olakšicu čovjek na putu. Možeš spojiti namaze. Nama se mora klanjati. Ali možeš i spojiti. i kindiju klanjaš zajedno. akšam i jaciju zajedno. Pa skratit namaze. Podne dva i kindija dva. Akšam tri, jacija dva. Pa nam je gospodar dozvolio da spojimo namaze na putu, da ih skratimo. Kad je Ramazan, ako smo bolesti, ne moramo postiti. Ako smo musafiri, makar putovali avionom, ne moraš postiti. Ako si bolestan, ne moraš da ideš na Ako si obukao čarape ili one kožne mestve, 24 sata prilikom abdesta ne moraš više skidati mestve. Kad dođeš do pranja nogu, samo potari potomi. Vidite koliko imamo olakšica prilikom abdesta, prilikom namaza, prilikom gusula, prilikom uzimanja abdesta. Namaz na putu skrati, spoji u namaskom vremenu. Velik broj ljudi nije svjestan činjenice ako nastupa podne u jedan, a završava u tri, kad god da možeš klanjati. Deset do tri da klanjaš, elhamdulillah, uspio si obaviti namaz u njegovom namaskom vremenu. Velik broj ljudi ne mogu klanjati na baušteli, ne mogu klanjati u radnji i u cipelama. Može, cipele su čiste. Kreć, ne znam, nija, beton, zemlja, prašina, sve je to čisto. U tome se može klanjati, svakako. Kada idemo u džamiju, kada smo kod kući, obučemo se čisto i lijepo, ali potreba Namaz mora biti sastavni dio našeg života i na baušteli i kada putujemo i na pikniku i ovdje i ondje i u avionu i u autobusu. Nama se mora klanjati i veoma je bitno znati ove olakšice koje nam je Allah dao kao umetu da bi lakše izbalansirali Dunjaluk i Ahiret. Završajmo. Dunjaluk balansiramo između Dunjaluka i ahireta, a u svemu tome Allah nam je dao da dijeljenjem dunjaluka postižemo sreću i zadovoljstvo koji ne možete postići na drugi način. Sinoć sam malo o tome isto u jednom drugom kontekstu govorio u Cazinu. Vjerujte, imate ljudi koji su aktivni u određenim humanitarnim organizacijama. Allahami, ne možeš se načuditi. Otkud mu toliko snagi? Danas dijeli pakete u Srebrenici, sutra u Bratincu, prekusla u Tuzli, danas u Hercegovini, sutra u Sarajevu. Otkud mu tolika snaga? Znate otkud mu tolika snaga? Iz sreći, iz zadovoljstva koji osjeća prilikom činjenja dobročinstva drugim ljudima. Pa nam je Allah subhanu wa ta'ala dao da kada taj dunjaluk koji u osnovi prolazan, kada ga nekom dijelimo, kada nekom dajemo, kada nekom pomažemo, Osjetimo sreću, osjetimo zadovoljstvo kako ne možemo osjetiti na drugom mjestu. Zašto? Jer Allah subhanahu je toliko milostiv, Nagrađuje ljude shodno njihovom dijelu. Pa kada si ti usrećio onu nanu bolesnu, onog invalida, onog jetima, onu samohranu majku, tako tebe uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala usreći. Pa balansiranje Dunjaluka i Ahireta, makar ti nekad i bilo žao, daj, jer znaj da će ti uzvišeni Allah to i nadomjestiti i podariti beričet ali da će ti izvan svega toga da će ti zadovoljstvo u, sre, u srcu sr, znači zadovoljstvo sreća koju ne možeš postići na drugi način zato braćo moja draga i cijene sestre zabor, ne smijete zaboraviti svi zajedno mi smo na Dunjaluku na jednom velikom ispitu Dunjaluk je prolazan a ah, ahiret je vječan. Smatram da čovjekov egoizam, da čovjekovu pohlepu, ovo zapamtite večeras i time ćemo završiti, čovjekovu pohlepu za dunjalukom ne može izbalansirati ništa osim vjera u Allaha. Boži poslani kaže u rodostrom hadisu, čovjek kao čovjek, kada bi imao dolinu zlata, poželio bi kada ima, da mi još jednu. Kada bi, kaže, imao dvije, opet bi rekao, da mi je još dolina. Ja, rab, koliko je u dolini zlata? Da mu je još jednu. Pa ne može čovjekovu polebu za dunjalukom zasititi i balansirati osim vjera u Allaha. Šta to znači? Da pazim kako zarađujem, da pazim gdje trošim, da pazim i da pripremam dževab za sudnji dan. Allahu poslanik se letu wasalam kaže neće se pomjeriti čovjekova stopala na sudnjem danu ispred gospodara dok ne odgovori na četiri stvari. O životu gdje ga je proveo, o mladosti, o imetku gdje ga je trošio i kako ga je sticao. O imetku ćemo svi mi, za svaki fening svoga imetka ćemo odgovarati dva pitanja. Kako si ga stekao i gdje si trošio? Ti možeš imetak nekada steći na halal način. Ali kaže, ja mogu trošiti gdje hoćeš. Ne može moraš ga trošiti na halal način. Pa ne smijemo sebi dozvoliti da nas ta pohlepa za dunjalukom toliko ponese da ne daj Bože stićemo na haram ili trošimo na haram. Zapamtite, jedino što može ukrotiti našu pohlepu koja je ugrađena u naše srce, osim vjera u Allaha, osim vjera u sudnji dan osim pripremanje za sudnji dan. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učesti na putu istini. molim vas subhanahu wa da, da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju su Allahumme bihamdike, eshedu in lajla in stafiru tubu i lek. Ostanite samo još jedan minut, dva, da vam dodijelim ovih nekoliko knjiga i ako Bog da, idemo kući.